Znate da ljudi koji dođu u bolnicu nisu cijepljeni i ne dobiju adekvatnu skrb? Kako? Ljudi koji nisu cijepljeni dođu zbog neče, neke druge bolesti. Tamo se ne pruža adekvatna skrb. Pa šta se čuniš, pa šta je Beruš? I zašto ljudi umiru? Mario, ajmo čitati članak 69, to te čeka u saboru sad. Nadzor nad provedbenim mjerama za zaštitu pučanstva zaraznih bolesti obavljaju nadležni sanitarni inspektor državnog inspektorata, u provedbi nadzora nadležni sanitarni inspektor državnog inspektorata ovlašteni su zabraniti kretanje osobama za koje su utvrdili sumnja da boluju određene zarazne bolesti. 2. Zabraniti okupljanje osoba u školama, kinematografijama, javnim lokalima te na drugim javnim mjestima do prestanka opasnosti epidemije zaraznih bolesti određenim ovim zakonom. 3. Narediti izolaciju, liječenje osoba oboljelih od zaraznih bolesti određenim ovim zakonom. 4. Narediti stavljanje u organiziranu karantenu osoba koje ne poštuju propisane posebne i sigurnosne mjere. Dario, ponavljam ti 4. Narediti stavljanje, organiziranu karantenu osoba koje ne poštuju propisane posebne sigurnosne mjere. U prijevodu logo. Dario. U prijevodu logo. Ovo nije za banci. Ne, Dario. Uopće pa nije. Dario. Ok, ajde, provjerit ću to. Dario. Pet. Narediti... Neka ovome se na e-građani raspravlja već 10 dana. Pet. Narediti izolaciju u vlastitom domu ili drugom odgovarajućem prostoru za izolaciju povlaka samoizolacija. 6. Osobama koje su oboljele od određenih zaraznih bolesti te kliconošama određenih zaraznih bolesti zabraniti rad na određenim radnim mjestima, odnosno mjestima na kojima mogu ugroziti zdravlje drugih osoba. Dario, ovo je fašizam. 7. Dalje. Narediti samo udaljenje... Ima 11. 7. Možda nemam tu. 7. Narediti udaljenje oboljelih osoba. 7. Narediti udaljenje oboljelih osoba sa određenih radnih mjesta. 8. E sad, dobro, ovo ajde, mislim, oboljeli, pa oboljeli treba ići kući, a ne... Mogu ja nešto? Ma, ako si oboljela, nećeš da će raditi da si oboljeli. Ajmo dalje. Ček. Ja sad ti pročitam. To te čeka sad. Dobro, okej, okay, uključuj se. Samo malo, evo je 8. Ajde, samo dalje. Ajde, samo malo. 8. To je, zabraniti rad osobama koje nisu podvrgnute propisanim zdravstvenim pregledima. 9. Narediti zdravstveni pregled osoba materijala za laboratorijsko ispitivanje radi utvrđivanja zaraznih bolesti propisanih ovim zakonom. 10. Zabraniti rad osobama koje nemaju potrebna znanja o zdravstvenoj ispravnosti hrane i osobnoj higijeni. 11. Narediti provedbu zdravstvenog odgoja osobama iz članka 37 ovog zakona. 12. Narediti obavljanje općih posebnih sigurnosnih drugih mjera. 13. Zabraniti obavljanje opće posebne sigurnosne dezinfekcije zdravstvene ustanove, odnosno drugoj pravnoj osobi ako ne udovoljavaju propisanim uvjetima, odnosno ako obavljaju tu djelatnost bez ovlaštenja ministra ili ako je obavljeno na nepropisan način. 14. Narediti obavljanje povremenih zdravstvenih pregleda. 15. Narediti cijepljenje protiv zaraznih bolesti osoba koje su profesionalno izložene riziku. Znači škola i tako stvari. Državna javna uprava. Ovo ti znači obavezno. Cijepljenje protiv zaraznih bolesti. Ajmo se kladiti da će oni 15. 16. Narediti ispitivanje učinkovitosti provedbe dezinfekcije mikrobiološke čistoće u objektima za proizvodnju i promet hrane. Ma dobro, to je. 17. Narediti da se poduzmu i druge propisane mjere za zaštitu pučanstva zaraznih bolesti. Koje druge? I sad je glavno pitanje, demokracija je, a u svih 17 točaka se nešto zabranjuje i naređuje. Molim vas, nemojte nas farbati. Medicinski aparhed je ovo. Ima izmjena. Novim se izmjenama u članku 69 dodaju još dvije točke 9a, 9b. Znači, postojeći zakon. To ćeš ti dobiti sad. To je prijedlog novog zakona. Novim izmjenama u članku dodaju još dvije točke 9a, 9b, točka 9, glas. Narediti provedbu osobne sigurnosne mjere obaveze predočenja dokaza o testiranju, cijepnju ili probavljenju zarazne bolesti radi ulaska u određene prostore. To normalno. Točka 9b glasi, narediti udaljenje osoba iz prostora koje su ušle protivno uvedenoj posebnoj sigurnosnoj mjeri obaveze predočenje dokaza o testiranju, cijepljenju ili probavljenju zarazne bolesti radi ulaska u određene prostore. Pod rednim brojem 15 stoji kako su ovlašteni narediti cijepljenje protiv zaraznih bolesti osoba koje su profesionalno izložene riziku, ali to nema veze s ovom izmjenom, nego je riječ o odredbi koja se vodi ranije zakonom.
To ti je to što ti dakle, sve su zabrane i naredbe. Da. I vi govorite o demokraciji. Ne, to nema veze sa demokracijom. Uopće. I to predlaže drug Plenković. A ovo što ste rekli za SDP, zaboravlja cijeli hrvatski narod da je HDZ nastao iz SDP-a, svi zajedno iz Saveza komunista i Jugoslavije. Nije uopće smiješno, to su činjenice. Prestanite se smijati, vrlo ozbiljno. To su činjenice. Pa mogu se nešto da smijati, jer sad ste vi meni rekli nemojte politiku, a sad ste vi ubacili politiku. Govorimo o fašizmu. Da, jer politika nas... Okay, znam, ali ja sam najmanje govorio o politiku. Ne da nas davi, nego nas ubija. Ne spavamo. Nismo normalni, svađamo se doma. Doći će do svega. Ljudi moji, do rastava brakova, do samoubistava, do ne znam čega, ja sam opet čuli da sam dotipala, uopće. Prošao sam rat, prošao sam jednu vojsku, prošao sam drugu vojsku. I vi velite sad, on se ispucao. Pa naravno da sam ispucao. Dobro, okej. Okay. Dođite na moju djecu i ščupat ću vam glavu iz ramena. Dobio sam ih jedva teško. Dva auta sam mogao kupiti za te novce što sam potrošio za njih da ih dobijem. Troje djece, tri čeri. Samo vi dođite na djecu. Javno opozivam da me zatvorite. Sunce vam balo. Vi velite da nije opet...